kao što smo cijelo vrijeme govorili da predsjedniku vlade ne treba vjerovati i da nećemo podržati odluku da hrvatski vojnici idu na ukrajinsko ratište. I kada su novinari pitali, pa predsjednik vlade govori da ne idu, na kraju se je pokazalo da predsjednik vlade laže. Časnici idu u Ukrajinu. I ne treba ono uopće dalje govoriti, sad će netko govoriti, ali nije ovo, nego je ovako, pa će biti onako, ne, ne, ne. A on mi gledati postupak. Je li taj čovjek rekao da iz te misije vojnici ne idu na ukrajinsko ratište? Jest, idu li, sad kad je deklasificirano, idu. Dakle, pokušao je obmanuti javnost mjesec dana. Mjesec dana MOST cijelo vrijeme govori. Mi znamo kako predsjednik vlade funkcionira. Mic po mic. Nećemo dozvoliti ono što nam u najmanje miriše izdaleka da hrvatski vojnici mogu završiti na ukrajinskom ratištu. Nećemo podržati. Na kraju se pokazalo da smo naslučivali istinu. I nećemo dozvoliti da hrvatski vojnici idu na ukrajinsko ratište. Mi smo članica NATO saveza. Kad NATO, članica NATO saveza bude napadnuta i bude se trebala braniti, mi trebamo izvršavati svoje obveze. Sve druge države trebamo pomagati vojno i humanitarno, ali ulaziti u rat nećemo.